Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Predstavljanje natječaja Zagrebačke županije za poljoprivrednike u prostoru Vinarije Žnjidarić. Ciljeve i sada željeli ostvariti. Održana 10. svetonedeljska salamijada i 8. izložba vina. Dominirao ono što su rekli enolozi, ocjenjivači profesionalni. Krenuli radovi na obnovi ograde groblja u Rozgi. Moramo napraviti i novu ogradu oko cijelog tog dijela. Obilježavanje 100 godina osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić iz Prigorja Brdovečkog. Nadam se da će sve ove aktivnosti naučiti djecu nešto novo. Zagrebačka županija raspisala je skoro 1 milijun eura vrijedne javne pozive za dodjelu bespovratnih potpora poljoprivrednicima. Predstavljanje istih održalo se danas u prostoru Vinarije Žnjidarić, koja je dugogodišnji korisnik županijskih potpora. Evo, danas smo se našli na ovom OPG-u gospodina Franje Žnjidarića da bi predstavili mjere u poljoprivredi Zagrebačke županije. Mislimo da je ovo najbolji način predstavljanja mjera, da možemo vidjeti na licu mjesta one naše poljoprivrednike koji se tim mjerama i koriste. Gospodin Franjo je vinar i vi sami znate koliko je Zagrebačka županija zadnjih godina uložila upravo vinogradarstvo i vinarstvo i jako smo zadovoljni onim što naši vinogradari i vinari postižu. Dakle, danas predstavljamo mjere u poljoprivredi Zagrebačke županije koje su vrijedne 968.886 eura. U tim mjerama smo se kao uvijek vodili onim što naši poljoprivrednici u stvari trebaju, pa smo one naše glavne ciljeve i sada željeli ostvariti. Dakle, to je prvenstveno ulaganje u ekološku proizvodnju, tako da ekološki poljoprivrednici mogu kod nas dobiti do 20.000 eura, a ovi ostali 15.000 eura potpore. Bavimo se proizvodnjom grožđa i vina, vina kvalitetnog i vrhunskog. Također, ja sam druga generacija proizvođača, evo i moj sin se nada da će biti treća. Šampioni smo drugu godinu za redom Zagrebačke županije rakija, te šampioni smo evo, sa treću godinu za redom u udruzi Trilikum Zaprešićkog kraja, te na lokalnim ocjenjivanjima. Ono što bih želio naglasiti i zahvaliti Zagrebačkoj županiji, što podupiru nas male proizvođači, mlade, jer to meni samo dodatna potpora da ostanemo ovdje, da se nastavim time baviti i da možemo napredovati i modernizirati dalje svoje podrume, mehanizaciju i čime god se evo, drugi poljoprivrednici bave. Pa potpora županije znači jako puno, šta kod sadnje mladih nasada, šta kod dodatne potpore u moderniziranju podruma, opreme i svega. Evo, imamo u planu neke projekte koje bi isto željeli realizirati, te naravno uz Zagrebačku županiju će to biti moguće. Ja sam otac Franje i začetnik ovoga našega OPG-a. Zapravo, mogu bi reći čak i nasljednik, jer su naši roditelji živjeli od poljoprivrede u početku i to sam zavolio i radio u tom smjeru. I sada, eto, ponosan sam i sretan što su mladi nastavili, što mladi vole taj posao i napreduju iz dana u dan. Naravno, tu su zahvale Zagrebačkoj županiji što nas pomaže, prati i uvijek su nam pri ruci kad nam treba. Isto tako, ono što smo uočili, a to je visoka cijena energenata. Znamo da će to i dalje rasti, pa je Zagrebačka županija odlučila lani poduprijeti posebno izgradnju fotonaponskih ćelija i 11 naših poljoprivrednika je prošle godine to i učinilo. Isto tako, ono što je bilo nužno, što smo lani počeli, nastavljamo i ove godine, to je potpora sjetvi i sadnji, isto tako subvencioniranje kamata kod nabave repromaterijala. Dakle, i dalje ćemo ulagati u našu poljoprivredu i dalje ćemo osluškivati ono što naši poljoprivrednici traže i ja ih sve pozivam da prate naše mjere,
one su objavljene, ovaj natječaj je objavljen. I htio bih još reći da nije to sve što Zagrebačka županija ulaže u poljoprivredu, jer svemu tome moramo pridodati i preko 1 milijun eura sredstava koju ulažemo u ruralni razvoj. Dakle, to je poboljšanje uvjeta života na ruralnim prostorima, jer smatramo da mladi ljudi, evo kao što je Franjo, s ovom malom djecom, trebaju imati iste uvjete života kao što imaju i ljudi na urbanim prostorima. Nagrađeni su najuspješniji na 10. svetonedeljskoj salamijadi i 8. izložbi vina. Organizator udruga Svetonedeljski kobasari podjelu priznanja održao je na terasi ribičke kuće športskog ribolovnog društva Rak Rakitje. Jezero Rakitje ugostilo je ovogodišnju jubilarnu 10. salamijadu Svetonedeljskih kobasara i 8. izložbu vina. Ova godina je jako, jako dobra što se tiče i salama i sa vinima. Znači, primili smo 36 uzoraka salama i 36 uzoraka vina. Veselo je, imamo tu i neke goste iznenađenja danas. Imamo goste iz Slovenije, imamo goste iz susjedne udruge Zlatna šajba iz Samobora. Družimo se lijepo, jedu, ljudi jedu, pijuckaju još malo pa budemo i jedno malo prosence pečeno, pa bit će veselo, zadržat ćemo se do kasnih sati. Eto, tradicijski naš običaj, salame su odlične ove godine, da se ne ponavljam, ljudi su veseli. Proteklih godina šampionsku salamu napravio je OPG Šinko iz Pušće, a da se tamo prave najbolje salame pokazuje i to što je ove godine titula šampiona otišla u ruke Tomislava Horvata iz Pušćanske Dubrave. A tu smo bili evo 3 godine moj OPG šampioni u Svetoj Nedelji, sad je pobjedio isto kolega iz Pušće kojim čestitam i jako mi je drago. Pa iz Pušće sad su, ima nas petorica koji smo dobili zlatne medalje, to znači da su Pušće dobre salame i baš sam ponosan na mlade dečke koje su, eto, se natječu i koji su jako dobro prošli, koliko sam do sad čuo kad se tiče rezultata. Pa salame i tome služe da se dobivamo na kvaliteti svake godine sve više i više, razmjenjujemo iskustva, vidimo gdje su bile greške, što ko bolje napravio, pa tak čujemo jedan od drugih i eto, tako, družimo se i tu su pravi šmekeri, imamo što čuto salamama i to je jedno zanimljivo druženje. Dok najbolje salame dolaze iz Pušće, jer ih je među 10 najbolje ocjenjenog bilo 5 iz ove općine, titula šampiona na 8. izložbi vina ostala je u gradu Sveta Nedelja. Za to je zaslužan vinski dvojac Branimir Požga i Zdravko Đurašin iz Male Gorice sa svojim tramincem. Pušćani su, nekoliko njih je svake godine u špici i u Samoboru i kod nas. Kod vina je obrnuta situacija. Ove godine je pobjedio traminac iz našega podneblja, dakle iz Svetonedeljskog brijega, traminac koji je dominirao, ono što su rekli enolozi, ocjenjivači profesionalni, traminac jako, jako kvalitetan, jako potpuno suho vino, što je rijetko, prirodni buke i ono za svaku pohvalu. Svi bi htjeli probati toga vina, međutim, nemamo baš, ograničene su nam količine, jer za ocjenjivanje vina svatko treba donijeti 3 boce vina od 0,7 ili od litru, a za salamijadu treba donijeti 1 salamicu. Evo, to je ukratko to. Iako su vremenske neprilike malo omele ovo događanje da se održi u punom obimu, ipak se okupilo 200-tinjak posjetitelja koji su uživali u zabavnom programu i besplatnom kušanju salama i vina. Krenuli su radovi na obnovi ograde groblja u Rozgi. Općina Dubravica sredstva je osigurala iz Fonda solidarnosti EU za obnovu od potresa. Bageri na groblju u Rozgi u punom su pogonu kako bi se obnovila u potresu oštećena ograda i put. Završili smo, dakle, manifestaciju, uskrsni sajam u Dubravici i naravno odmah ponedjeljak nakon toga krenuli smo intenzivno sa svim radovima na području naše općine. Pošto je aktualno, dakle, sanacija raznih objekata stradalih u potresu, evo mi smo sad ovdje, iza mene se nalazi ograda groblja, dakle u Rozgi, gdje smo ostvarili također sredstva iz Fonda solidarnosti. Dakle, to su sredstva kojima ćemo obnoviti kompletnu ogradu, dakle postojeću ogradu na groblju. Zapravo cijeli taj stari dio staza i same ograde je bio
dosta u lošem stanju, stradao je dodatno u potresu, dakle propucali su i ovi potporni zidovi i sama staza je propucala, što je vidljivo, sve se izmaknulo, tako da evo, kako bi zapravo zaštitili cijelo groblje od daljnje erozije, mi smo uspjeli ostvariti iz Fonda solidarnosti financijska sredstva. Trenutno su u tijeku pripremni radovi. Dakle, čupa se zelena ograda oko same ograde, zato jer naravno nismo drugačije mogli pristupiti betonskom dijelu. Evo, to sad dečki uklanjaju i nakon toga kreće micanje betonske ograde, naravno iskop temelja za novu ogradu, betoniranje i doći će nova panelna ograda kad se sam betonski dio odradi. Isto tako i nakon svega toga posadit će se i novo zelenilo. Nakon što su nedavno proširili i povećali broj grobnih mjesta, već se razmišlja o novom proširenju i uređenju. Mi smo dakle proširili samo groblje, dakle ovaj dio naravno iz potresa to se odnosi na staro postojeće groblje, a novi dio groblja gdje smo sagradili novih 13 grobnih mjesta, tu ćemo naravno moramo napraviti i novu ogradu oko cijelog tog dijela. Isto tako pokazalo se je da smo to dobro planirali, dakle nama su sva grobna mjesta na novom dijelu rasprodana. Imamo evo svega još jedno mjesto za prodaju, to čuvamo sad kao nekakvu rezervu i morat ćemo uskoro krenuti sa daljnjom izgradnjom. Opet ćemo vidjeti sukladno financijama i samom interesu da barem jedan, odnosno dva reda novih grobnih mjesta sagradimo kako bi naravno imali mogućnost ukopa nekih novih pokojnika. Jel? Veliki projekt proširenja groblja s prostornim uređenjem postoji već neko vrijeme, a općina Dubravica korak po korak, ovisno o financijskim mogućnostima, radi na izgradnji novih grobnih mjesta. U sklopu obilježavanja 100. godine rada i djelovanja osnovne škole Ivane Brlić Mežuranić iz Prigorja Brdovečkog održane su razne aktivnosti. Članovi školske učeničke zadruge također su svim posjetiocima predstavili dio svog stvaralaštva. Među ostalim događanjima, danom otvorenih vrata i predstavljanjem stvaralaštva svoje učeničke zadruge, obilježilo se 100 godina osnovne škole Ivane Brlić Mažuranić, iako se ovdje radi samo o djeliću bogatog programa koji je pripremljen za posjetitelje. Povodom ove 100. obljetnice djelovanja škole, danas smo otvorili vrata ne samo za naše učenike, nego i za predškolce, znači naše buduće prvašiće, roditelje, djedove, bake, sve zainteresirane. Pozvali smo da dođu u školu da vide što mi to u školi sve radimo. Učitelji su tim povodom zajedno s učenicima osmislili različite aktivnosti u sklopu nastavnih predmeta, izvan nastavnih aktivnosti poput robotike, sekcija učeničke zadruge, cvjećarska eko grupa, produženog boravka. Učiteljice razredne nastave pripremile su aktivnosti u kojima će se posjetitelji moći prisjetiti kako je to škola izgledala ili vidjeti kako je škola izgledala nekada, kakva je danas. Sve aktivnosti su osmišljene tako da budu interaktivne, tako da posjetitelji mogu dakle sudjelovati, izrađivati neke predmete, plesati, pjevati i naučiti nešto novo. Svim posjetiteljima svoje proizvode predstavili su i ponosni zadrugari. Pa evo, imamo svašta, dobro ste vidjeli, imamo keramičke proizvode koje proizvodi naša keramičarska sekcija. Osim toga imamo cvjećarsku sekciju koja se bavi evo, upravo ovdje izradom slika od sušenog cvijeća. Imamo kreativce koje nam rade mirisne svijeće, narukvice, imamo male zelene koje se bave nekakvim recikliranjem, a često nam se u proizvodnju uključuju i ostali nastavnici i učenici, pogotovo za božićne i uskrsne sajmove kad se uključuje zapravo cijela škola. Na ideju o tome što bi bilo zanimljivo izraditi za potrebe zadruge došli su profesori međusobnom suradnjom, dok su zadrugari trebali odrediti kojim materijalima i na koji način nešto izraditi.
Pa učitelji su po svojoj prirodi jako radoznala bića, pa evo istražuju putem interneta, obrazuju se, druže se međusobno, dijele ideje, pa evo te ideje koje skupe onda dijele na svoje učenike koji ih rado prihvaćaju. Cilj zadruge u svakom slučaju je da potaknemo poduzetništvo kod djece, znači bitno je da oni sami shvate, da vide koje sve materijale trebaju, što sve treba za proizvodnju, kako će to sve napraviti i na kraju krajeva najbitnija stvar je da znaju odrediti cijenu i kako to plasirati na tržište. Putem dana otvorenih vrata djeca ali i roditelji imat će prilike saznati sve što se u školi radi. Pa tako je, da, danas će biti prilike pogledati što to sve dobroga mi u školi radimo. Kažem, nadam se da će sve ove aktivnosti naučiti djecu nešto novo i da će biti zanimljivo. Jel? Za sve posjetitelje otvorenog dana škole bio je osiguran i prijevoz do kino dvorane Brdovec u kojoj se održavala i svečana priredba. Dragica Sporiš stanuje u Zaprešiću gdje je otvorena i njezina izložba Moje slike, moji snovi. Dok ne radi u jednoj lokalnoj tvrtki, amaterski se iz ljubavi bavi slikanjem. Dragica Sporiš slikanje je zavoljela jer slika od mladosti i svojih školskih dana. Uslijed životnih obveza tijekom jednog je razdoblja slikanje ipak bila zanemarila. Zadnje 3 godine se malo aktivnije bavim tim kao hobi. To je ta tehnika, puring tehnika koja je malo zahtjevnija. Akrilne boje su u pitanju, još medija koja se miješa sa bojama, onda se boje razljevaju. Jako malo se koristi kist. Tako da se uglavnom svaka slika je, te može iznenaditi, drugčije reagira, drugčije boja se slijeva sa bojom i svaka slika je na svoj način interesantna i drugčije reagira boja sa bojom. Autoricu nadahnjuje priroda te upravo takvi motivi prevladavaju u njezinim dijelima. Ja sam po struci vrtlar. Ne radim u svojoj struci, ali vrtlar sam po struci za uređenje parkova i najviše me inspirira priroda, šume, voda, svemir, nebo. To mi je velika inspiracija i to prenosim onda na platna i te boje i te oblike, to doživljavam preko slika. Do održavanja izložbe uopće došlo je jer se ova umjetnica htjela predstaviti. Uvijek moji prijatelji, moji znanci veli super ti, odlično ti to izgleda, za kaj se malo ne probaš, malo ozbiljnije time baviti. I onda sam rekla ovako, idem probati. Onda sam, srećom sam tu i u knjižnici su jako susretljivi i onda sam rekla, ajde, obavit ćemo to na taj način da se malo prezentiram, da pokažem svoje radove. I jako sam sretna i vesela zbog toga i nadam se da će se i svima sviđati moji radovi, da će biti zadovoljni i sretni isto kao sam ja s njima kad radim te slike. Dragica uglavnom radi samo u tehnici izljevanja, tehnici koja nije zastupljena u velikoj mjeri. Akrilne se boje miješaju s tekućim medijem poput silikonskih ulja i potom se razljevaju. Takve se slike suše čak do tjedan dana. Kako sama umjetnica kaže, apstraktno i uvijek zanimljivo. Vlatka Bošnjak i Đurđica Runtas od rujna prošle godine voditeljice su samoborskih pjesničkih večeri. I ovog su se puta pod njihovim vodstvom u lokalu Flir u Samoboru čitale pjesme. Mi ćemo na brzinu krenuti sa kratkom prozom. Ovog je puta program samoborskih pjesničkih večeri bio zaista obogaćen. Pjesnika je uvijek odsvakuda, ali se iz jedne zbirke kratkih priča sad čitala i proza na slovenskom jeziku. Otvoreni smo za sve opcije što se tiče nekakvih gostiju, performansa, ne znam čega, sve ne, da pače, svi su dobrodošli. Večeras imamo goste iz Varaždina, Ljubicu Ribić i Milana Novaka. Milan Novak je Slovenac, ali od 2014. godine živi i djeluje u Varaždinu zajedno sa Ljubicom Ribić. Oni imaju vjerojatno svima poznatu udrugu Ritam misli koja se bavi kulturnim radom na području grada Varaždina, široj okolici u Sloveniji, znači surađuju s raznim udrugama, ostvaruju različite programe, vrhunski pjesnici. Vrlo smo sretni što su večera s nama. Živi poprečno 29.000 dni. Od tega kod otrok 5.000, učeč mladostnih 2.000, ostarel in nekoristen tudi 2.000 in obnemogel 1.000 dni. Ostanemo kakšnih 19.000 spodbudnih skodelic jutranje kave.
19.000 priložnosti za igro z otrokom, za sprehode s psom, 19.000 ljubečih objemov z nekom, ki mu je blizu, 19.000 navdihujočih sončnih zahodov, 19.000 dni ustvarjanja, 19.000 dni za ples. Gojila je životinju kad je još bila ljubko sitno stvorenje. Takva je bila moja teta. Danas se doma više ne kolje i lakše je. U zalogajima se zacrtavaju osobina i savjest. Kao da skidamo koru, vrstu drveća razazneš po mirisu. Postoje oni koji si uvijek uzmu prvi. Jedni najlošije komade, drugi najbolje. Ima takvih koji još uvijek prepuste izbor. Samoborske su pjesničke večeri već tradicionalno, a možemo reći i kultno druženje u lokalu Fulir. Uz Ljubicu Ribić i Milana Novaka imamo tu podosta poznatih lica koja dolaze već godinama. Naravno, tu su gosti koji su tu od samih začetaka. Samoborske pjesničke večeri traju 15. godina, ovo je 16. i zaista imamo vjerne goste, pretežno iz Zagreba, koji su tu od samih začetaka. A uz njih naravno nađu se i nova lica koja, evo, na našu sreću i zadovoljstvo i radost dolaze, redovni su, znači svaki mjesec, jedno mjesečno dolaze k nama. Snimamo dosta i pjesničkih večeri i predstavljanja knjiga. Međutim, na samoborskim pjesničkim večerima vladaju nekakva posebna intima i familijarno raspoloženje. Mi se trudimo, ja osobno se trudim biti spontana, normalna i svi su nam dobrodošli. Ne vidim u svemu tome se izbližite s ljudima u konačnici, kad vam dođu, jer ih ugostite kao u svoj dom. Ovog puta tema nije bila određena. Nakon što su varaždinski Ljubica i Vraz odradili svoj dio programa, mikrofon je bio otvoren. Nije mogla ni žvakati najbolje komade. 50-ak mladih talentiranih glazbenika u Kraljevcu na Sutli odvešće vas na put oko svijeta. Radi se o proljetnom koncertu Puhačkog orkestra Lira koji će se održati naredne nedjelje u osnovnoj školi Pavla Štosa. Puhački orkestar Lira iz Kraljevca na Sutli priprema se za svoj proljetni koncert. Radi se o prvome samostalnom koncertu ovog orkestra koji je ispunjen veliki broj mladih i talentiranih glazbenika. Povod je naš samostalni koncert kojega ćemo održati u nedjelju 23. četvrtak. I to je naš prvi samostalni koncert kojega, evo ga, pripremamo već pa punih 3 mjeseca. Eto. Evo, ja sam izuzetno ponosna na naš Puhački orkestar Lira, kao što imate prilike vidjeti, koji ima jako veliki broj članova, a posebice djece, što je izuzetno, mislim, vrijedno i važno. Mislim da je to jedna od najvećih zasluga našeg maestra Igora Kralja, koji svojim dobrim radom i dobrim nastupom je uspio privući mlade ne samo iz naše općine, nego i iz okolnih općine gradova. Veseli upravo da su se mladi glazbenici pridružili nakon stanke zbog pandemije koronavirusa. Jesmo, da, evo, zadnji čas smo pokrenuli opće ponovno taj orkestar, jer to, ta korona nas je stvarno sve malo stišala, tako da krenuli smo iznova, ajmo reći, i hvala Bogu imamo puno mladih sad koji su nam se pridružili. I naša djeca su tu sad, pohađaju glazbenu školu, jedan dio u Kumrovec hoda, jedan dio u Zabok, eto, a mi smo tu koji ih sad smo okupili tu da su svi zajedno na jednoj hrpi, ajmo reći. Načelnica Kraljevca na Sutli istaknula je kako je vezano za koncert posebice zanimljiv izbor glazbe koja dolazi iz svih dijelova svijeta. Pa taj koncert je zapravo samostalni koncert Lire i mislim da je izuzetno poseban i vrijedan zato što i sama tematika Put oko svijeta, znači mogli ste čuti i neke pjesme, znači od Meksika preko do Kraljevca na Sutli, znači iz raznih zemalja pjesme, i mislim da je to vrijedno da oni održe samostalni koncert, evo, i sve pozivam da dođu to vidjeti. Na kraju vam sve važne informacije vezane za koncert donosimo iz prve ruke. Ja sam maestro Igor Kralj,
dirigent sam Pulačkog orkestra Lira Kraljevec na Sutli. Sve vas pozivam 23. travnja u osnovnu školu Pavao Štos Kraljevec na Sutli na koncert. Koncert Put oko svijeta, obićemo cijeli svijet, bit će vrlo zabavno, dođite. Sutra se na području Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje poluoblačno vrijeme. Jutarnja će se temperatura kretati između 6 i 7 Celzija. Dnevna će temperatura u Krapini dosezati 15, u Zaprešiću 16, te u Zagrebu i Velikoj Gorici 17 stupnjeva. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjeg dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici, na portalu zapad.tv te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Želimo vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.